Sarajevo, 17.2.2012. Austrijanka. Posvećeno doktorici Aidi Mujić, Kubat. Bilo joj samo 10 ljeta, te godine davne, 71. Upoznah je s dugom crnom kosom, nježne ruke i obrve tamne. Djevojčica ista, ko i mnoge druge, iz ulice Safe Kurtagića, odrastala s Bačkom i Ekicom u porodici ponosnih Mujića. Škola joj je bila vječna ljubav, kao sunđer vodu upijala je znanja. Od prvog razreda sve same petice, pretočene i u odlikovanja. I sa srednjom školom opet ista priča. Gimnazija čuvena ne bijaše teška i fakultet eto poče da se smješka. Iz Gračanice za lijepo Sarajevo, kod sestrice i moje malenkosti, razmišljajući o nekom fakultetu, upisala je pravi, medicinski. Posta pravi doktorica. Ljepotica posta ko bosanska vila. U kud selji odmarala dušu, igrajući ko da ima krila. Austrija otvori joj vrata, spasivši od bosanskog pakla. U Innsbrucku prevela diplome, doktorica iz lijepog Tirola. Sin Benjamin i suprug Sulejman pomažu joj, oslonac su pravi. Skladno žive bosanski biseri u tirolskoj oazi ljubavi. Danas radi u privatnoj praksi, koji Hamza Mustafa kolega. Operišu i liječe dobre ljude, od Mitersila do lijepoga Varla. Doktorica Aida Bosanka postala je eto i Austrijanka. Austrija druga postade joj mati. Bosnu voli, možda joj se vrati.